Violončelistica Ana Rucner 21. lipnja na Arheološkom parku Vižula otvorit će 30. medulinsko koncertno ljeto. Bila je ovo kratka najava onoga što će se na Vižuli događati 21. lipnja. Event će započeti oko 19 sati uz DJ-a i prigodnu zakusku, a nakon toga za ugodnu glazbenu atmosferu pobrinut će se Bruno Krajcar, Marko Duvnjak i Ana Rucner. 21. lipnja u 20 sati i 54 minute, jer tada je i službeni zalazak prvog ljetnog sunca, ćemo napraviti i osvirati lijepi koncert upravo u ovom prekrasnom arheološkom parku Vižula, gdje se sad nalazimo. Meni je baš posebno zadovoljstvo jer to je već jedna tradicija koju ja radim 12 godina, ovo je sad 13. po redu, ali nije, to sad sam radila koncert Pozdrav ljetu koji je bio uvijek ujutro u 5 s prvim suncem, ali s obzirom da je ovdje puno ljepši zalazak, tako smo zajedno donijeli odluku da ćemo ispratiti prvo ljetno sunce glazbom, kako nego glazbom, inače je svjetski dan glazbe, pa i slavimo i taj prekrasan dan. Jer smo do sada već navikli od dane vidjeti razno razne interesantne lokacije na kojima ona nastupa, pa tako između ostalog i ova lokacija. Ja imam čak i neke korijene istarske, pa onda evo, osjećam se nekako lagano i tužno što nisam prije bio na ovom predivnom lokalitetu. To je na neki način promocija Vižule kao jednog posebnog koncertnog prostora s kojim se može zaista općina Medulin podičiti, a ne samo općina Medulin nego cijela Istra i cijela Hrvatska. I evo, moj zadatak zapravo da dam jedan mali autohtoni istarski tač cijeloj toj glazbenoj priči. Troje glazbenika uvešće nas tako u medulinsko koncertno ljeto koje je kroz 3 desetljeća postojanja ugostilo već veliki broj renomiranih izvođača. Imali smo Kijevsku filharmoniju, Gudački kvartet Kelnske filharmonije, prvu gitaru svijeta žensku, Anu Vidović, Stjepana Hausera, Mlinarića i Federika Lovata, sada ne nabrajam sve. Ove godine odlučili smo upravo zbog tog jubileja otvoriti medulinsko koncerto, znači klasično ljeto, na jedan drugačiji način, i stoga se zahvaljujem Ani što je prihvatila našu ponudu da nakon 12 godina nastupanja na jednoj isto tako top turističkoj destinaciji kao što je Dubrovnik dođe ovdje u zeleno srce, antičko srce Medulina i nastupi i pozdravi ljeto na zalazak sunca 21. lipnja. I Đaković je za kraj pozvao sve da se pridruže ovom jedinstvenom eventu na Vižuli koji je besplatan za sve posjetitelje. Projekt Zavičajnosti, poznate osobe u Marčani. Dječji je vrtić Vrtuljak provodio u pedagoškoj godini na izmaku. U sklopu projekta djeca su posjećivala poznate osobe koje ili žive ili su zbog mjesta rođenja vezane sa općinom. To su glazbenici Alen Vitasović, Loris Zupanc i Serđo Valić, zatim novinari Marko Percan i Dorina Tikvicki, boksač Marko Čalić te općinski načelnik Predrag Pliško. Prošloga petka, 9. lipnja, ispred vrtića održana je završna prezentacija projekta uz prigodni program. Tamo je bila i naša kamera. Danas smo spremili završnu zavičajnosti, prikazat ćemo one aktivnosti koje smo mi radili. Početak aktivnosti je bio da smo posjetili i Serđa Valića i Lorisa Zupanca, Marka Čalića, bili smo u sportu, znači nismo samo imali glazbenike, nego smo imali i sportaše, Serđa Valića, već sam rekla, u studiju Dorina Tikvicki, za kraj je bio Alen Vitasović gdje smo ga posjetili u Urbanići, a večeras evo imamo prezentaciju kompletnu svih tih aktivnosti koje smo realizirali. Na završnoj prezentaciji projekta okupili su se i poznate osobe sa područja Marčane, koje su djeca proteklih mjeseci posjetili i upoznali.
Jedna od njih, koja je i vodila program u petak ispred vrtića, je i naša kolegica, novinarka Dorina Tikvicki. Prije svega je velika čast, jel da, kada te djeca prepoznaju kao nekakvu poznatu osobu. Vjerujem da ljudi znaju kako dugo godina radim kao novinar na Hrvatskoj radioteleviziji, odnosno Radio Puli. I da, evo, ja sam sada nastanjena već dugo u gradu Puli, ali sam odrasla, moje djetinjstvo je vezano uz mjesto Orbanići, koje sada pripada općini Marčana. Pa sam eto ja iz općine Marčana htjela, ne htjela. I jako mi je drago da sam se našla u ovoj situaciji. Baš sam nekako skroz počašćena. Osobito mi je drago što su nas kroz ovaj projekt Zavičajnosti klinci posjećivali, pa su onda htjeli vidjeti što to rade te poznate osobe i tako smo ih eto mi ugostili na Radio Puli, pokazali im kako se stvara program, oni su nešto naučili o novinarstvu, a ja sam tom prilikom dobila jedan lijepi poklon, dobila sam svoj portret koji je napravila Greta iz skupine Bubamare Marčanskog vrtića Vrtuljak. Po opisu svog posla, na popisu poznatih osoba, našao se i općinski načelnik. Mi kao općina Marčana uvijek pomažemo i uvijek podržavamo sve ono što se tiče zavičajnosti. Ja osobno mogu reći da sam počašćen, da sam se našao u društvu poznatih osoba, iako moja funkcija to nalaže. Odnosno, ja sam tu samo zbog funkcije i zbog toga što predstavljam općinu Marčana. Inače, od svih zavičajnosti najviše podržavamo, odnosno željeli bismo dati akcenat na, na ples, na folkloru, na održavanju tradicije, na jeziku i na svim onim ostalim nekim stvarima po kojima je ne samo općina Marčana nego Istra poznata i na kojem treba držati i valorizirati sve te vrijednosti. U programu su nastupila djeca iz Vrtuljka te iz područnog odjeljenja iz Raklja, dok je za glazbenu pratnju bio zadužen duo Dado i Muha. Uz pomoć udruge Marčanske maškare bio je priređen i gastrokutak. Fažana je proteklog vikenda u organizaciji vatrogasne zajednice Istarske županije uz potporu općine Fažana te tehničku pomoć DVD-a Fažana bila domaćin 14. natjecanja vatrogasne mladeži i pomlatka Istarske županije koje je održano na nogometnom stadionu NK Fažana. Na natjecanju je sudjelovalo 15 ekipa s ukupno 250 natjecatelja kojima su na svečanom otvorenju dobrodošlicu i uspjeh poželjeli županijski vatrogasni zapovjednik Dino Kozlevac i načelnik općine Fažana Radomir Korać. Ja vam želim da se u novom takmičenju postignete što bolje rezultate, da se dobro osjećate i da mi budemo kao domaćini pravi domaćini. Želim vam puno sreće i ovom prilikom ja proglašavam početak natjecanja. Svako dobro vam želim. Natjecanje se odvijalo otežano jer su ga povremeno metali snažni pljuskovi, no unatoč tomu mladi nisu odustali i na terenu su pokazali zavidnu razinu uvježbanosti. Natjecanje se sastojalo od brzog i vještog izvođenja vatrogasnih vježbi s vatrogasnim spravama i opremom. Svi natjecatelji su tijekom nastupa nagrađeni pljeskom, a najveći aplauz dobile su ekipe pomlatka. Županijsko natjecanje vatrogasne mladeži i pomlatka održava se svake dvije godine, ali zbog pandemije došlo je do prekida. Zašto je značajno? Pa značajno zato što društva počivaju na volonterizmu, na dobrovoljnosti i onda je jako bitno da već od djeteta ima neku informaciju o takvom društvu, o poslu vatrogasaca, djelatnosti i u pravilu onda od tog postotka, ja neću licitirati 10, 15, 20% tih koji su prošli kroz djecu i mladež se uključe kao odrasli članovi u dobrovoljna vatrogasna društva, a iz dobrovoljnih vatrogasnih društva imamo najkvalitetniju bazu za popunu javnih vatrogasnih postrojbi koje su nosioci operativnog vatrogasa. Tako da je to izuzetno bitna aktivnost, posvećujemo joj nikad dovoljno pažnje, ali nam je cilj da svako društvo ima ekipu mladeži i djece. Suđenje natjecanja obavila je sudačka ekipa vatrogasne zajednice Primorsko-goranske županije zajedno s kolegama iz Istarske županije. Ekipe tradicionalno se pripremaju tokom
cijele godine, neki više, neki manje, nešto se već počinje u zimskim periodima, tako da sada proljeće, početak ljeta se intenziviraju natjecanja i tada se onda na neki način počnu vidjeti ti rezultati koji su prethodnih mjeseci bili pripremani. Proglašenje rezultata i zatvaranje natjecanja održano je u kampu vatrogasne mladeži u Fažani, gdje su svi sudionici natjecanja i ručali. U kategoriji pomladak dečki prvo mjesto osvojila je ekipa DVD-a Pula, u kategoriji mladež kod djevojaka prvo mjesto osvojila je ekipa DVD-a Žminj. U kategoriji mladež dečki prvo mjesto osvojila je ekipa DVD-a Ližnjan. Tri prvoplasirane ekipe sudjelovat će na 15. državnom natjecanju vatrogasne mladeži u Novalji 9. rujna. Tijekom vikenda, tako je u Uvali Debeljak na Kamenjaku otvorena podvodna staza, jedinstvena u Istri. Ovom stazom javna ustanova Kamenjak želi pokazati što se sve štiti u moru, kao i ukazati na problematiku otpada koji se dešava. Ono zbog čega smo se ovdje našli je da pokažemo što mi to štitimo u Uvali Debeljak od Posejdonije, razno raznih morskih organizama i život koji se ovdje dešava. Znamo da je branom zatvorena Uvala Debeljak, tako da ovim putem pozivam posjetitelje da dođu u Debeljak jer imaju sigurnu uvalu, mogu pustiti svakako i djecu da obiđu. Stazu se prođe u pola sata i na njoj ispod površine mora ima 5 edukativnih tabela. Ovo je spoj edukacije i sporta, jer prvo treba otplivati do tih plutača, do tih bova gdje su postavljene edukativne tabele, onda se malo educirate i kad napravite cijeli krug koji traje otprilike pola sata, onda može se reći da ste stvarno se i educirali, ali i umorili jer ste imali sportsku aktivnost. Prva iskustva posjetitelja bila su vrlo pozitivna. Meni je bilo super, baš sam se dobro naplivao, naučio sam puno toga. Najinteresantnije mi je bilo da sipa ima 3 srca i da je svako ima različito svojstvo. A najonako tužnije mi je bilo to što će plastika do 2025. godine imati više plastike u moru nego ribe. Staza je super, edukativna, rekreativna, sve najbolje, evo. Isti dan nakon otvaranja staze na sportskim terenima u Premanturi održan je nogometni turnir i druženje mještana. Možemo reći da su ovo pripreme za onu našu tradicionalnu 10.8. stari mladi, tako da ovo je jedna light verzija utakmice stari mladi, ali evo, trebamo se zagrijati i za taj događaj, tako da evo, zahvaljujemo se općini Medulin što je organizirala ovako nešto. Organizira se naravno u svim naseljima, evo danas je i kod nas i nadamo se da će se svi posjetitelji evo, dobro zabaviti. Općina Medulin danas je u 18 sati u Vinkuranskom kamenolomu održala i svečanu sjednicu u sklopu 30. godišnjice rada i postojanja općine Medulin, a integralnu snimku svečane sjednice donosimo na programu TV Nove večeras u 21 sat i 30.